Zašto smo se i mi večeras ovdje okupili. A sada, evo, čast mi je izuzetna da predstavim naše goste iz Hercegovine. Naime, večeras ovdje su gosti iz Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Biloševica iz Širokog Brijega. Pa molim jedan veliki pljesak za njih. Kulturno-umjetničko društvo osnovano je 1. veljače 2011. godine i broji 50 aktivnih članova, podijeljeni su skupine po uzrastu. Njeguju tradiciju i kulturu Hrvata u Bosni i Hercegovini, kola zapadne Hercegovine, gangu, bećarac, brojku. Uz običaje i plesove Hercegovine njeguju i tradiciju Hrvata Bosne, Posavine i Međimurja. Između ostalo nastupili su diljem Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Mađarske i Austrije. Posebno ističu 48. i 53. Đakovačke vezove, te na 19. Međunarodnom festivalu folklora u Mohaču. Na 4. Međunarodnom festivalu folklora u Pečuhu su bili, te nastup u Beču kod iseljenih Hrvata Srednje Bosne. Ponosno su organizator kulturno-umjetničke manifestacije Hercegovina u srcu, na kojima smo imali priliku ugostiti veliki broj društava iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Mađarske i Austrije. Značajni su faktori javnog i kulturnog života Širokog Brijega. Plesni voditelj je gospodin Ivan Vidić, predsjednik društva je gospodin Mariofil Čovak. A sada poslušajmo goste iz Hercegovine. Molim vas jedan veliki pljesak. Thank you.
Molim vas još jedan veliki, veliki pljesak za naše goste Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Biloševica iz Širokog Brijega. Puno im hvala što su evo došli i uveličili ovu manifestaciju. Još jedan puta za ovako dugi put koji su došli ovdje i uveličili ovu manifestaciju. Još jedan veliki pljesak, molim vas. Ajde,
Još jedan puta veliki, veliki pljesak za naše goste iz Hercegovine, za Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Biloševicu iz Širokog Brijega. A sada, evo, bliži se taj glavni dio programa.